Dobar dan, Jasminka Adžić Sikirić, organizatorica uz druge inicijative građanske prosvjeda. Čime smo potaknuti na ovaj prosvjed? Potaknuti smo činjenicom da smo postali građani drugog reda u vlastitoj državi, da strani državljani imaju veća prava, strani državljani koji dođu raditi u našu zemlju, znači imaju bolje benefite, povlastice, plaćen im je stan, prijevoz, obrok, što ćete čuti sad iz ovih govora. Druga stvar, znači hrvatski jezik se zatire, neslužbeno službeni jezik u Hrvatskoj postaje engleski, to je nedopustivo, znači krši se Ustav. Mi znamo da članak 6 Ustava Republike Hrvatske govori o tome da je hrvatski službeni jezik u Republici Hrvatskoj. Druga stvar, ovo nije ksenofobičan prosvjed, znači nije usmjeren protiv stranaca, mi smo svjesni da mi bez stranih radnika nažalost ne možemo živjeti. Ali ko nas je doveo u takvu situaciju? Pola milijuna mladih ljudi je protjerano iz ove zemlje i zamijenjeno stranim radnicima. Želimo da se naši ljudi vrate u Hrvatsku, pa i sam naziv prosvjeda je Vratimo Hrvatsku Hrvatima, a isto tako da se stranci ne osjećaju loše ovdje, strani radnici, i da se malo pozabave uvjetima u kojima oni žive, jer činjenica da ih i po 20 živi u stanu, higijenskim uvjetima, tko kontrolira te ljude, i agencijama koje ubiru veliki novac preko stranih radnika. Zviždača Republike Hrvatske, uspucani doktor ginekolog, uspucani predsjednica udruge primarne zdravstvene zaštite u Hrvatskom liječničkom zboru. Znači ovdje prvenstveno kao predsjednica udruge zviždača, jer se bojimo normalno odmazde, mi smo građani, ljudi. Ovdje pozivan javno na smjenu iluzionista, opsjenara premijera Plenkovića i direktora HZZO-a Lucijana Vukelića i njegovu vremešnu 74-godišnju pomoćnicu Laušin, koja je u svim vladama dugovječna pomoćnica u HZZO-u. Zašto? Zato što rade i kazneno djelo, ne samo što su rade protivno zakonu o zaštiti prava pacijenata i zakonu o bolesnicima. Dragi sugrađani, pozdrav svima koji su došli na ovaj prosvjed i onima koji voli svoj grad i domovinu. Želimo poslati poruku onima koji su prodali hrvatski suverenitet, izdali nacionalne interese, napravili pasivan genocid, natjeravši više od pola milijuna Hrvata da potraže bolji život van svoje domovine i istovremeno ih zamijenivši stranim radnicima koji se ne trude prilagoditi hrvatskim zakonima, kulturi i bez potrebnih uvjeta i dozvola za rad mogu raditi u Hrvatskoj. Dobar dan, moji dragi građani. Zadar, Zadranke, malo mi je čudno biti na ovo mjesto, nisam ovo nikad očekivao u životu, da ćemo morati 20 i nešto godina nakon rata doživiti poraz u našu pobjedu, a to se upravo događa. Ovo što mi vidimo je već viđeno po cijelu zapadnu Europu. Ne dajte ovim lažljivcima koji tu ima među nama, koji bi nas satrali, potirali bi nas u crnu zemlju da bi ostvarili svoje globalističke ciljeve. Ni ne zanima Hrvatsku, ni ne zanima kršćanstvo, ni ne zanima ovo dite, niti ovog čovjeka, niti nikoga od vas, ni ne zanima. Zašto ni zanima? Ja ću vam pokazati što im zanima. Evo, ovo je njihov Bog, ovo je njihov sve. U pravilu, mogu ja. U pravilu, to su demoni koji su prodali svoju dušu za uopće neka materijalna dobra. I sad ribanje je preskup i treba vratiti svoju dušu. Povlače druge sa sobom, jel? Na taj način stvaraju društvo oko sebe koji isključivo koriste sustav da nas drže pod kontrolom. Ovo je previše postalo, izvolite. Ajde. Dobro, ja se ispričavam, ja sam mala emocija. A vikend u ponedjeljak moj čas ide u školu strani jezika, plaća $20 za malo bolje naučiti engleski jezik, da može rad, isti tjedan počinje rad za $6 živu do njegove prve plaće. Otac, majka, cijeli život živo u Americi, kupuju stan, kupuju kuću, plaćaju porez, naučuju jezik. Nikad nije mi čače dobija za parking, nije dobija kaže, nic za parking, ali smo se uklopili u američkom društvu. Znači mi smo došli tamo, mi smo se ponašali po Amerikaciji. When I'm wrong, do as the Romans do. A ne, ti dođeš tu, pa ti ne znaš jednu riječ našeg jezika. Pa ti je tu zdrav razum. Pa onda se radi o čistoj ispitetnje hrvatskog naroda. Svi koji kažu da mi istram, možemo na debatu,
gdje god odite, bilo koje podcast, bilo koje mjesto, smisli svakog od vas napraviti, od vas što jeste, to se prodane duše i kviselinci, ove fašisti koji su u Piselima. Za narod, svoj, u boj, u boj!